sljedećem susretu. 1 minuta i 35 sekundi do kraja borbe. 16-5 trenutni rezultat u vodstvu Momčad Rijeke. Dobit će opomenu natjecatelj Rijeke zbog izlaska iz borilišta. Još uvijek pokušavaju biti dinamični i jedan i drugi borac. Međutim, evo, umor već polako pokazuje, odnosno polako se odražava na sam način izvođenja tehnike. Postaje tehnika sve sporija, nepreciznija. Samim time suci nemaju puno za bodovat. Ovo je jedna nekontrolirana izmjena udaraca šakom, a i neprecizna u svakom slučaju. Evo pokušaja Biondića da udarcem u okretu zaradi kakav bod za svoju ekipu. 25 sekundi ostalo je do kraja borbe. Ovo je, ponavljam, kategorija do 78 kg. Bilo je ovdje lijepih, čistih kontakata. Evo sada je scoring sistem uspio zabilježiti bod za natjecatelja iz Bosne, Begić Ervina. Trenutni rezultat 15-6. Kraj treće borbe, a sada u kategoriji do 85 kg u borilište ulazi Andrej Gudac, Rijeka, i Majetić Nusmir, Bosna i Hercegovina. Evo Andreja odmah u okretu vrti. Vidjet ćemo vjerojatno jednu atraktivnu borbu. Ne da se Andrej smesti za sada. Ovo je bilo u gardu ruke, tako da bodova nema. No u svakom slučaju Andrej pokazuje pravovremenu reakciju, brzinu, ulazak, izlazak, sve ono što odlikuje pravog tekvondo borca. (15-6) i dalje je rezultat na borilištu, i dalje u prednosti Momčad Rijeke. Pokušao je Nusmir sada u skoku, ali neodlučno, previše neodlučno. Pogotovo kad na drugoj strani imate jednog ovakvog borca poput Andreja. Žuti karton, negativan bod za Majetić Nusmira. Nema, ipak nije pronašao rješenje za sada. Nakon minutu i po borbe Andrej pokušava, međutim za sada nemamo definirane kontakte, one kontakte koje suci boduju. Ovo je bio jedan pokušaj udarcem nogom u okretu, udarac za 2 boda, međutim nije to prošlo dobro, a i evo sada serija nekontroliranih tehnika i za jednog i za drugog natjecatelja. Dakle, ovdje će se borba suditi rezultatom 5-0 za Momčad Rijeke. 5-0 za Momčad Rijeke. Sada će suci koordinirati. Koordinirat ćemo nakon isteka ove četvrte, odnosno 5. borbe. Korigirat će se rezultat. U svakom slučaju u ovom trenutku se nastavlja. Vidjet će se što se desilo na borilištu. U svakom slučaju natjecatelj Bosne zaradio je 3. negativan bod i samim time je diskvalificiran u ovom meču.
Ovdje je bio jedan dobar kontakt lijevom rukom, čini mi se. Vidjet ćemo što će odlučiti liječnik. Marin Šušnjar je na podu, nadamo se da je sve ok, evo ga, prati kako treba. Izgleda da se samo malo htio družiti sa liječnicom, ali u svakom slučaju mislim da je da će biti sve u redu što se tiče nastavka borbe. Dakle, Marin Šušnjar, kategorija iznad 85 kg. Sa druge strane mu je Malić Ramiz, također kategorija iznad 85 kg. Vjerujemo evo da će nakon ovog laganog osvježenja Marin nastaviti. Prošlo je svega 20 sekundi od početka borbe. I vrijeme za nastavak. Biće tu žuti karton zbog prejakog kontakta rukom za Ramiza. Teško će ovakvom tehnikom preko noge Marin nešto napraviti. Ramiz za sada to, ajde recimo, dobro koristi. Ovo je bilo sada samo nedovršeno. Šteta što je noga ostala tako dole. Moglo je završiti dobro za momčad Rijeke. No eto, idemo dalje. 14-2 u vodstvu Rijeka. Eto, još jednog pokušaja. Naravno, udarac u rame. Vjerujemo da je zbog kontakta sa laktom ili nekim drugim tvrđim dijelom malo ozlijedio nogu. No, vjerujem da će sve biti ok. Sve je ok sa Marinom, nastavit će borbu. Idemo dalje. Bravo. Evo, Marin je nešto malo odlučniji sada i nakon ovoga. 14-2 i dalje rezultat. Morat će se Marin sada izvući iz kuta brzo. To je i napravio. No, evo ga, ponovo u drugom kutu. Malić Ramiz shvatio je da mora na taj način boriti se protiv Marina Šušnjara. Šteta što je ova tehnika bila po principu guranja. Bio je čisti kontakt, međutim guranja se ne sudi. Sude se čisti udarci. I ponovo Malić Ramiz insistira na tome da Šušnjara dovede u kut. No, moguće da je Šušnjar pronašao pravi lijek. 55 sekundi do kraja. Ovo je peta borba u prvom poluvremenu, dakle ujedno i posljednja borba u prvom poluvremenu. Nakon toga i momčad Rijeke i momčad Taekwondo kluba, odnosno tima Bosna, otići će na zasluženi odmor. A u sljedećem će se poluvremenu natjecatelji boriti u apsolutnoj kategoriji, neovisno o težini. Za sada situacija za Rijeku je jako povoljna, jako dobra. (12:3). 17 sekundi do kraja. Izdržat će tu do kraja Marin Šušnjar, a vidjet ćemo kako će taktiku pripremiti treneri u sljedećem poluvremenu. U ovoj pauzi natjecatelji, odnosno treneri, će birati protivnike. Pa ćemo vidjeti da li će drugo poluvreme kluba Rijeka i Taekwondo tima Bosna. A u prvoj borbi drugog poluvremena nastupit će za Rijeku Davor Fibinger, a za Bosnu Nusmir Majetić. Trenutni rezultat 9-12. 3 boda u prednosti ekipa Rijeke. 11-13 u ovom trenutku izmjena rezultata. Dakle, smanjila se prednost Rijeke na 2 boda. Sada će taktika